Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli na YouTube kanal 24 sata. Evo, trenutno se nalazimo ispred župe Svetog Antuna. Tu smo, iako je nekako sad pred Uskrs zbog koronavirusa, je sva i religijska okupljanja su potpuno ukinuta i ljudi su eto, nekako primorani ne okupljati se. Tu smo sa fra Ivanom koji je našao način kako komunicirati sa vjernicima i u doba ovog udaljavanja socijalnog. Evo, kako vi to radite? Lijep pozdrav vama, svim gledateljima ovoga kanala i hvala vam što ste došli u naše svetište i župu Svetog Antuna Padovanskog. Pa naime, čak prije, još prije nego što smo nekako bili u potpunosti zatvoreni, pokrenuo sam profil na Instagramu pod pitanjem, odnosno pod nazivom Pitaj svećenika, Ask Fra Priest, i nekako zapravo kao jedan odgovor na one probleme s kojima se mladi, ali i svi oni koji se tako osjećaju i oni stariji, dakle odgovor na probleme s kojima se susreću u svakodnevnom životu. Da ste izabrali baš Instagram? Nekako je to ta platforma za mlade koji objavljuju fotografije i predstavljaju svoje živote. Vi ste izabrali baš tu mrežu za eto, komuniciranje. Zašto? Pa zato što sam obrazovan medijski, pa onda znam koliko je Instagram važan, odnosno koliko je na neki način zastupljen među mladima koji jesu moja ciljena skupina, ali kao svećenik ja sam doista otvoren svima i svakom tko god treba nešto i želi nešto pitati. A smatram da Instagram nema dovoljno takvih sadržaja i baš iz tog razloga sam odabrao Instagram, a osim toga, za razliku od recimo Facebooka, a osim toga, za razliku od, ne znam, portala ili internet stranica, je puno dinamičniji i puno brži. Dakle, u tim nekim postavljanjima pitanja, oni imaju priliku postaviti i pod pitanja, onda se razviju tu i zanimljivi razgovori. Ja im redovito obećam molitvu, što ljudima uvijek bude drago, bilo vjernicima, bilo nevjernicima, ima stvarno svakakvih i svatko svašta pita. E pa to sam vas baš htjela pitati, kakva su pitanja, s kakvim problemima se možda ljudi jave, što ih muči i što pitaju vas? Pa danas konkretno, ako govorimo o današnjici, nekako ih muči najviše kako to neke, kako to da sad nemamo sakramenata, odnosno kako to da su sada crkve zatvorene. Onda drugi pitaju možda malo više o nekim privatnim stvarima u životu i čak bih rekao da čak i u vrijeme, ovo vrijeme pandemije, ljudi više pitaju o tomu. Dakle, mislim da nekako dobiju dovoljno informacija o ovoj nesretnoj situaciji drugdje, a ovdje žele nekako se više posvetiti radu na sebi. Tako, na primjer, mladi više pitaju, ne znam, o ljubavi, o zaljubljenosti, o spolnosti, predbračnoj čistoći. Dakle, neke stvari možda koje ne bi baš tako lako pitale svećenika uživo, premda nema nekog opravdanog razloga zašto to ne bi pitali, ali nekako osjećaju taj nekakav bezrazložni stid, evo rekao bih, uopće o tome razgovarati, jer o svemu tome treba otvoreno razgovarati na kraju krajeva i to je Bog dao. Dakle, to je nešto što je možda najčešće od mladih. Od ovih nekako srednjih, mojih godina i malo možda starijih, tu su bračni problemi, nekakve dinamike molitvene, duhovni život, pad, nekako udaljavanje od Boga ili ljudi koji se žele vratiti nekako Bogu, a ne znaju kako bi. Ovi ljudi koji se deklariraju možda više nevjernicima, oni više pitaju, ne znam, zašto crkva ovo ili zašto u Bibliji stoji ovako, kad na drugom mjestu stoji onako. Tako da sam evo onda na tom tragu, budući da su se neka pitanja i ponavljala, otvorio YouTube kanal gdje stvaram u biti videe unutar kojih odgovaram na nekakva pitanja. Dakle, saberem, ne znam, 3-4 različita pitanja koje se tiču određene teme i onda mi je lakše od toga napraviti 10-minutni video nego svaki put odgovarati na ista pitanja. Do sad trenutno, evo, za neka uđe u zapisnik, ono što se kaže, je pristiglo do nekih 400 pitanja, obzirom da profil postoji tek manje od 2 mjeseca, to jako puno i hvala Bogu da stvarno uvijek uspijem naći vremena odgovoriti. Ne odgovaram više pisanim putem, nego snimam glasovne poruke, jer mislim, ljudima je to draže ipak čuti glas žive osobe. Tako da onda na takav način odgovaram svaki dan, jer inače ako bih propustio dan, dva, to bi me onda zatrpalo, ali evo, hvala Bogu ide. Zbog ove izolacije vjerojatno imate malo više slobodnog vremena pa i stignete se baviti YouTube kanalom i Instagramom. Definitivno mi to puno pomaže i sad sam trenutno u toj fazi nekako, ono što kažu, nabrijavanja tog profila, odnosno pumpanja videa, dakle da toga bude, a onda kad se sve nekako vrati u neku redovitost, ovisno naravno hoću li biti dalje ovdje na Svetom Duhu u župi Svetog Antuna ili ću biti negdje drugo, uvijek mogu odgovarati na pitanja. Stavio sam, budući da govorim engleski i talijanski, stavio sam i priliku da ljudi mogu podijeliti možda svojim inozemnim prijateljima ako netko želi nešto pitati. Tako da mislim da se, evo, priča širi i da će biti jako lijepo da doista ljudi mogu na jednom mjestu pitati bez straha. Često ljudi počinju pitanja
sa rečenicom evo znam da možda je ovo glupo ili ne znam, imate sigurno važnijih pitanja, ali mene muči ovo, dakle ja nemam važnijeg pitanja od onoga koje mi ti postaviš, odnosno od onoga koje konkretno ta osoba postavi u tom trenutku, niti ima nekog glupog pitanja. Svakoga muči onoga, ono što ga muči i upravo, evo, znao sam tako nekad možda dobiti malo prigovor od nekih, pa je, tebi se javljaju kukavice, zašto te ne pitaju uživo, ali kad je čovjek u potrebi, kad je čovjek u patnji, to je ono što mene osobno doista dira, nevažno ni ko je vjere, ni tko je, ni što je, ako je čovjek u patnji i ako traži pomoć katoličkog svećenika, i ja mu mogu nekad pomoći samo da ga saslušam, samo da, evo, kažem neko svoje viđenje situacije, na kraju krajeva svima obećavam molitvu, a ponavljam, to uvijek bude drago svima. Evo sada u ovim danima nekako zatvorena je crkva. Kako vi provodite dane ovdje? Rekli ste da imate i starije fratre. Čuvate li se koronavirusa? Jel vam dolaze ljudi u crkvu? Ne dolaze ljudi u crkvu. Crkva je, dakle, otvoreno je predvorje i ovo vanjsko svetište i to se redovito, kao što možete vidjeti, i održava. Dakle, da doista bude, da ljudi imaju priliku gdje se doći pomoliti i proboraviti na neki način u Božjoj prisutnosti u ovom fizičkom smislu. Međutim, držeći se propisa nacionalnog stožera i preporuka Hrvatske biskupske konferencije, mi nemamo trenutno još uvijek mogućnosti da bismo dezinficirali crkvu svaki dan, da bismo vodili računa o tome da je uvijek toliko ljudi koliko treba biti u crkvi. Nekomu će to se možda činiti pretjeranim, nekome će se činiti možda da smo mi, čuo sam evo i svakakvih komentara, pa volio bih to reći, da evo čak mi možda nemamo ni vjere, da, ali to je doista apsurdno i mislim da bi se takvi vjernici trebali sramiti koji to govore i koji tako misle, jer na kraju krajeva u Svetom pismu piše Gospodin će suditi kada dođe. Tako da vjerujem da će već vrijeme koje je prvi sudac, još prije Gospodina, prije nego što on dođe, pokazati doista da su ove mjere bile opravdane, a na kraju krajeva ipak mi kao duhovna stvarnost, a to je crkva, naša povezanost sa našim župljanima, s našim narodom, je puno, puno još jača, naravno, od ove fizičke. Naravno da nam svima nedostaju sakramenti, evo malo prije smo razgovarali kakav će biti ovaj veliki tjedan, Sveto trodnevlje, bit će mi neobično i bit će mi pusto i bit će mi teško, zato što sam ja postao svećenik da budem blizu živih ljudi, ali trenutno je takva situacija i to treba shvatiti na kraju krajeva i kao jedan svoj križ, to prikazati, i zato sam siguran da će i vjernici, barem oni autentični, ali i svi drugi, nekako bolje cijeniti i vrednovati, kao što čujemo sad često ovih dana, i svoju obitelj i prijatelje i one kavice na ovom prekrasnom vremenu sunčanom, koje svi bismo sad radije negdje bili negdje na nekoj terasi, ali evo, tako isto i crkve, tako isto i molitvu i na neki način sakramente, da mislim da će to poslije ove pandemije itekako se intenzivnije živjeti. Da, htjela sam vas pitati jedna tehnička stvar. Mogu li se ljudi ispovijediti? Ne mogu se nigdje ispovijediti trenutno. Ljudi se mogu ispovijediti trenutno samo u smrtnim slučajevima, odnosno u životnoj opasnosti, dakle gdje je osoba izravno životno ugrožena. Ja sam imao nekih takvih slučajeva sad u posljednje vrijeme i osoba onda se može ispovijedati i pričesti se, dobije sakrament bolesničkog pomazanja, samo što ja onda budem opremljen tako kao vi, još malo žešće, dakle imam i odijelo prigodno za to i sve skupa, dakle nitko neće ostati bez sakramenata za ne daj Bože, ali evo ovo razdoblje u kojem jednostavno se još treba strpjeti, mislim da nitko neće duhovno stradati i duhovno umrijeti, nego jednostavno da će ovo vrijeme izvući iz nas istina, možda i ono jako ne lijepo, da ne kažem ružno, ali će izvući iz nas i ono najdublje ljudsko. Tako da evo, ne mogu se ispovijedati niti preko YouTube kanala, niti preko Instagrama, ali nekada vam ljudima samo treba da olakšaju dušu, nekada nije ni nužno to sakramentalno odrješenje, jer recimo ne radi se o grijehu, nego se radi da se čovjek hoće jednostavno nekome pojadati, a kod mene to znaju i moji krizmanici, i srednjoškolci, i mladi, i stari s kojima radim. Ja sam ovako malo, ja se znam našaliti, radikalno liberalni svećenik, dakle i frater, dakle gdje sam u nekim stvarima vrlo principijelan, a u drugim stvarima mislim da čovjeku treba dati vremena da sam dođe do Boga, nikoga ne daviti vjerom i ne vršiti pritisak, nego na kraju krajeva mi prvi svećenici, a onda i katolici trebaju pokazati svojim primjerom i takav način onda ljude druge oduševiti za Boga. Jer to je danas kako svijet funkcionira i to mislim da je jako važno prihvatiti. Ali evo, kažem, i ovaj profil Pitaj svećenika Askora Pris, mislim da može puno ljudima u tomu pomoći. Ja sam se u to sav dao i mogu reći da doista ima zanimljivih i plodova i svjedočanstava. Neka od njih sam podijelim u storiju
dakle ne navodeći ime, naravno sve anonimno, nego čisto da ljudi se ohrabre, da vide, ovoga neka ne dijelim jer su neka jako detaljna i jako privatna, tako da to onda naravno ne dijelim i to i ja samo vodim profil, dakle nitko drugi ne čita. Meni pomažu u samom uređivanju, vizualu i u nekim dijelovima tog videa sadržaja moji srednjoškolci, njih četvoro, Jakov, Mare, Josip i Mateja, koji su evo doista vrijedni isto ovih dana uz školu online, onda rade malo i za Askfra Priste. Evo, drago mi je isto da sam uključen i na 24 sata u streamanju događaja iz Vatikana. Prvi je evo već sutra u 18 sati, to je drugi u 18 sati kad ćemo prenositi misu Večere Gospodnje. To me jako raduje da doista se i taj sadržaj pruži ljudima i ponudi. Sad baš ususret smo Uskrsu i nekako to je to posebno doba godine, ali bit će drugačije nego nešto što smo ikada doživjeli. Što vi kažete, kako će izgledati ovaj Uskrs? Pa ljudi me često pitaju kako se postaviti. Pa ja bih odmah išao na praktično, na konkretno. Ja sam u pastoralu dugo, pa onda volim biti ovako plastičan. Mislim da je jako bitno da živimo ovaj Uskrs vrlo slično kao bilo koji drugi. Treba pripremiti uskrsnu košaricu kao što biste je pripremali uvijek. Neka obitelj zajedno moli oko obiteljskog stola, neka otac, majka u obitelji prekriži taj ručak, taj uskrsni doručak je u mom kraju negdje ručak, ako gdje, ali taj uskrsni doručak da se prekriži, da se doista ljudi na tim pomole, da razumijevaju što se događa na taj uskrs, dakle da to nije samo jedi i pi, sad ćemo prekršiti sve one odluke koje smo u korizmi donijeli, to sam na jednom članku napisao, kaže odrekao se slatkog u korizmi, a za uskrs pao u šećernu komu, dakle nije ni to rješenje, nego da doista živimo ono što normalnije. Na kraju krajeva i ovo vrijeme i svako drugo vrijeme i svaka životna situacija, evo malo prije smo isto razgovarali o tim sprovodima, o gubitku voljene osobe, sve što nas u životu zadesi, što nam se dogodi, zapravo ovisi najprije o nama. Ne ovisi čak niti o dragom Bogu na prvom mjestu, nego ovisi o nama. Kakav ću ja stav zauzeti prema tome i jesam li ja generalno u životu optimist ili sam generalno optimista, ona famozna čaša ili napola prazna ili puna, a onda naravno da kad se čovjek još otvori Bogu u tome svemu, da on onda još to stostruko blagoslovi, tako da mogu samo reći ljudima da se potrude normalno živjeti što god mogu normalnije i ovo vrijeme u kojem se nalazimo, da iskoriste što plodonosnije i ja sam siguran da ćemo, ako Bog da, veći ljeto imati ovoga u nekim normalnijim okolnostima. Hvala vam puno, mislim da s ovom lijepom porukom trebamo i završiti. Eto, želim vam sve najbolje, svakako i za Uskrs koji dolazi i da se ovo ipak što prije otvori, da mogu ljudi mirno dolaziti i u crkvu. Nadam se da i vi to želite. Definitivno, hvala vam na dolasku i pozivam naravno gledatelje da zaprate Pitaj svećenika Askfra Priste, da postavite pitanje slobodno koje želite i Bog vas blagoslovio. Eto, to je to od nas tu sa Svetog Duha. Ovo je bio Fra Ivan, ja sam Ida Šukurica. Nastavite pratiti YouTube kanal 24 sata. Donosimo svaki dan nove informacije. Hvala puno i doviđenja.